Odlično. Malo i prema nama gore, isto. Ovo. Ovde, ovde. Hvala. Dobar dan svima. Evo, danas je dan kada hrvatski građani odlučuju kojim smjerom da Hrvatska ide u budućnosti. Dan izbora za Hrvatski sabor je trenutak kada svi trebamo iskoristiti svoje biračko pravo. Veselim se da danas veliki broj naših sugrađana sudjeluje. Bilo bi mi drago da ih bude što više. Vidim da su i ovdje na biračkom mjestu sve epidemiološke mjere i preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Državnog izbornog povjerenstva u potpunosti poštovane. Mislim da je to dobro. Demokracija podrazumijeva da se građani očituju. Danas je trenutak kada imamo taj veliki susret sa voljom naroda. Veselim se odabiru naših sugrađana i nastavku rada za boljitak Hrvatske. Može zadnje pitanje? Kako izlazno?